Danas postoji mnogo holivudskih filmova u kojima magični elementi igraju važnu ulogu. Filmovi često sadrže i naučne teme koje se maštovito bave transformacijom materije. Ovo nije slučajno, već dolazi od impulsa sedme zrake koja vodi magijski rad. Također nije slučajno što brojni inovativni tehnički razvoj dolaze iz Kalifornije, jer je majstor sedmog zraka posebno aktivan u ovoj zemlji. Amerika je od davnina poznata kao zemlja magije. Zapadne obale Sjeverne i Južne Amerike, omeđene stjenovitim planinama i Andima, pripadale su čarobnoj zemlji drevne Lemurije. U ovome području, u lemurijansko doba, velika bića su sišla iz najviših krugova. Visoko duhovna mjesta ostala su tamo do danas, a planine na zapadnoj obali nose značajne vibracije lemurijanskog znanja i povezano je sa magijom. Na sanskrtu mahato označava osnovu za magiju stvaranja, koja pretvara prividno ništavilo u prividni univerzum. Kreacija se neprestajno pojavljuje iz nevidljivog i ponovo nestaje u prividnom ništavilu. Gledano sa više tačke gledišta, vidljivi svijet je iluzija. On proizlazi iz magije pet elemenata, što nije stvarnost. To nam je istinito sve dok smo u njemu. Izrazi mahat, maga i magija imaju isti korijen zvuka. Maga je naziv sazvježđa koje se nalazi u Vodoliji. Ušli smo u doba Vodolije, to je magično doba u kojem se otključavaju misterije vidljivosti i nevidljivosti. Vodolijski centar u nama je na vrhu glave. To je centar iz kojeg nevidljivo postaje vidljivo, a vidljivo postaje nevidljivo. Tamo se možemo povezivati sa višim nivoima i izvoditi magiju povezivanja, tri viša i tri niža nivoa stvaranja. Najveća magija je otkriti cijeli kosmos u nama. Nije ni čudo što nove grupe sada eksperimentišu sa ovim konceptima. Nova dimenzija se brzo otvara i prikladno je da se upoznamo sa ovom dimenzijom i da se sa njom dosljedno povežemo. Inače, ostajemo u starosti i starim navikama. Znanje o zvukovima, bojama i simbolima ponovo će biti široko dostupno u budućnosti za čišćenje, liječenje i podizanje ljudi. Magija zvuka se smatra najboljom od svih magija. Zvuk izaziva brzu transformaciju tjelesnih ćelija i čišćenje grla.
ovo automatski pročišćava i tri niža centra. Ovo suptilno znanje bilo je dostupno Indijcima i Kinezima u Aziji, kao i Majama, Inkama i Aztecima u Americi. Na istoku se ovo znanje zvalo tantra, a na zapadu magija. Maje su se nazivale i Magikos, a kasnije i Mahikos. Meksiko je iskrivljena verzija Mahika. Maje su bile majstori znanja o vremenskim ciklusima. Znali su tajnu cikličnog i periodičnog kretanja vremena i bili su upoznati sa ciklusima Sunca, Mjeseca i Venere. Izgradili su ogromne piramide u kojima su se izvodili duboki rituali za ekvinocije i solsticije. Simbol vremena je zmija. Obožavanje zmije je obožavanje vremena. Svi koji su poznavali cikluse vremena nazivani su magovima. Magijsko tijelo se odnosi na suptilni svijet koji neposredno prethodi vidljivom svijetu. Sri Aurobindo ih naziva supramentalnim. Gospodar morja ih naziva nezemaljskim. Neki drugi krugovi ih nazivaju transcendentalnim. Do suptilnog svijeta se lakše dolazi kada se povežemo sa svetim mjestima, razvijemo blagonaklonost prema povezanoj energiji i transformišemo materiju koja se odnosi na sebe, transformirajući tako svoj um ispunjen tom materijom. Sedma zraka ritma daje znanje o tome kako da se uskladimo s prirodom. Da bismo to učinili, moramo razumjeti koji se ritmovi javljaju u prirodi i uz pomoć naše intuicije smisliti kako ih slijediti. Svjesnim praćenjem ritma gradimo misaoni obrazac na uredan i održiv način i učvršćujemo ga na misaonom nivou. Kako energija prati misao, uspostavlja se kanal za priliv energija. Svjesno izgrađivanje misli da bi se one manifestovale zove se magija. Ako je misao zasnovana na motivu dobre volje, naziva se bijela magija. A ako je motiv sebičan ili zao, radi se o crnoj magiji. Primjena moći i kontrole nad drugima su znakovi crne magije. Ovo također uključuje iskorištavanje psiholoških slabosti prosječne osobe sa financijskim i političkim namjerama i pobuđivanjem želja. Danas se poslovi uglavnom vode radi sopstvenog profita, a ne za dobrobit društva. Mnogo toga što je nepoželjno se zapravo promovira. Mnogo zla je također stvoreno podkopavanjem vrijednosti i dobrih principa čovječanstva. Međutim, duhovnim ljudima se savjetuje da ne obraćaju puno pažnje na crnu magiju kako ne bi usmjeravali energiju ka njoj. Osnovni kvalitet bijelog maga je ljubav. Kada ljubav zavlada, sve je neutralisano.
Gdje god čujemo o crnoj magiji, trebamo se sjetiti hijerarhije i poslati puno ljubavi i suosjećanja onima koji su pogođeni. Gdje je moguće, također trebamo osigurati da pogođena osoba izađe iz neznanja crne magije. Prvi korak u bijeloj magiji je sticanje jasnoće o našem višem i nižem ja. U sljedećem koraku pokušavamo se uskladiti od ličnosti do duše i održati vezu. Ovako se dobra volja može izraziti kroz nas. Već doprinosimo bijeloj magiji ako izbjegavamo nepotrebno govorenje i ne stvaramo zabunu na nivou misli. Važno je izgraditi sjajnu ličnost. Duša je izvor za to. Mi smo duša koja zrači iz sebe. Kada se duša izražava u skladu sa naddušom kroz ličnost u svijetu, tada govorimo o bijeloj magiji. Za to se moraju spojiti um duše i um tijela, jer je program duše mnogo jači od programa tijela. Bijela magija je magija svjetla koja transformira ljude koji bi inače živjeli u tami. Tama predstavlja neznanje. Svjetlost je drugo ime za znanje. U samoostvarenoj osobi se manifestuje magijsko znanje. Međutim, ako naučimo magiju bez glavnog ključa samospoznaje, bit ćemo odvedeni u ličnost i pogrešno procijeniti neke stvari. Onaj ko je pun moći i snage može biti zaslijepljen time. Ponos je sredstvo kojim dobronamjerni ljudi mogu pasti na crni put. Sa motivima usredočenim na sebe držimo se ličnosti. Nesebični motivi vode ka bijeloj magiji. Dijelo bijele magije je da promijenimo sebe. Mnogi su zauzeti formiranjem grupa kako bi promijenili svijet. Ali još nismo opremljeni za to. Važno je da se dobro opremimo kako bi se dobra volja manifestovala kroz nas. Bijela magija je potpuna kada postanemo kanal za spuštanje viših sila i vod za uzdizanje nižih sfera. Božanska prisutnost je ta koja podiže ljudsku svijest, odnosno avatar sinteze. Neka podigne zemlju do kraljevstva ljepote i ljubavi. Hvala na pažnji i do idućeg videa. Veliki pozdrav!